Dakle, kao što smo svi svjesni danas i kao što smo i obilježili minutom šutnje maloprije, danas obilježavamo 20 godina od smrti pokojnog predsjednika Tuđmana odnosno od smrti prvog hrvatskog predsjednika, točno 20 godina i danas mnogi spominju njegovo ime i danas se mnogi prisjećaju njegove politike, međutim ne na pravi način. Što je zapravo predsjednik Tuđman govorio, kakva je to bila njegova politika i kojim smjerom je on vodio hrvatsku državu, mislim da su neki zaboravili, a kad kažem neki, mislim prije svega na trenutni hrvatski menadžment odnosno trenutnu hrvatsku Vladu, prvenstveno premijera Andreja Plenkovića. '90. godine na Trgu bana Josipa Jelačića pred desecima, možda i stotinama tisuća okupljenih ljudi koji su klicali Franjo, Franjo, tada je Tuđman izgovorio među ostalim rečenicama i ovu rečenicu: imamo svoju Hrvatsku, naša je i bit će onakva kakvi sami želimo. Nećemo nikom dopuštati sa strane kakva Hrvatska treba biti, nego ćemo sami o njoj odlučivati. Dakle, Tuđman je bio prije svega suverenist. On je u svakom svom govoru naglašavao suverenitet i suverenost naše domovine. I ova rečenica je znakovita i siguran sam da pokojni predsjednik Tuđman gleda Hrvatsku, današnjice Hrvatsku 2019. godine i odnos Hrvatske prema konkretno Briselu, odnosno odnos predsjednika Vlade prema Briselu, ne bi bio zadovoljan. Ne bi bio zadovoljan ni odnosom aktualne predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović također prema međunarodnoj politici. Jer Hrvatska danas, upravo suprotno ovoj rečenici koju je Tuđman izgovorio, za svaki svoj korak pita Brisel ili Washington. Za svaku konvenciju, svaki zakon, za svaki bitan politički korak gleda se što će reći političar iz Brisela, odnosno mislim da smo u današnje vrijeme iznimno malo suvereni. A što je Tuđman govorio prilikom ulaska Hrvatske u Ujedinjene narode, evo i ovdje ću pročitati jedan kratki pasos gdje je pokojni Tuđman kazao: hrvatski je narod sačuvao svoju samobitnost, težeći neprekidno punoj samostalnosti i suverenosti. Taj najviši cilj ostvarenju kojega žudi svako narodno biće, od trenutka kada u svom razvitku dostigne stupanj posebne nacionalne političko-kulturne samosvijesti. I kad mu to međunarodne okolnosti dopuštaju, hrvatski je narod, kao i mnogi drugi manji narodi, ostvario u današnje doba. To je naime doba u kojem čovječanstvo, zbog znanstveno-tehnološke svemoći, doživljava do sada najviši stupanj civilizacije, integracije, ali istodobno i nacionalne individualizacije. U prožimanju ovih u biti suprotnih tendencija, čovječanstvo teži stvaranju jedinstvene svjetske zajednice kao uređenog međunarodnog poretka samostalnih suverenih država, nastalih na opće prihvaćenim načelima o pravu naroda na samoodređenje i slobodu. Dakle, Tuđman je uvijek govorio o suverenosti i zamišljao je Hrvatsku kao suverenu državu u Europskoj uniji, u Europi i nikad nije bježao od Europe. Međutim, siguran sam da ovakav odnos Europske unije spram Hrvatske države nije očekivao, a još manje je očekivao da će i unutar njegove stranke, ja ću reći HDZ-a, da ćemo imati ovakav odnos spram Europske unije, bez trunke suverenosti, bez trunke suvereniteta.